Istorijski uzrokovan raspad jedne porodice predstavljen je u romanu izveden iz kičme autorica Mile Kahrović-Posavljak, koji je ujedno i drugo autorsko djelo ove književnice. Ono što je bio moj tematski okvir u romanu, mogu reći da je to u stvari historijski uzrokovan raspad jedne porodice od Drugog svjetskog rata pa na ovamo, ta jedna transhistorijska i transgeneracijska trauma koja neprestano cijepa naše ljude, naše porodice, naše ideje, različita uvjerenja u porodicama koje dovode do potpunog raspada tih porodica. Eto, recimo da je to bio neki najširi tematski okvir. Ljubav je zapravo samo tu jedan od tematskih nizova koji zapravo otkriva kako historija i različite ideologije, različita uvjerenja zapravo usmjeravaju naše svakodnevne živote, a da mi nekada toga nismo ni svjesni, nego djelujemo prosto instinktivno. To je ono kako ja mislim da treba, to je ono kako ja želim, to je ono kako ja shvatam, da zapravo uopće ne razumijemo do koje mjere smo mi određeni i historijom i svim onim što ona znači, pogotovo na ovom našem podneblju. Roman izveden iz kičmi nominovan za književnu nagradu Meša Selimović, zbog čega je autorica izuzetno ponosna. Ja sam se prije svega iznenadila, zato što ja nekako uvijek stojim malo po strane i to je nekakav i moj lični izbor. Tako da sam se prije svega iznenadila kad sam vidjela da je roman došao i do finala, a naravno da mi je drago zato što ovo su stvarno i poznati književni susreti i jako puno dobrih pisaca je ovdje bilo nagrađeno, jako puno dobre književnosti ovdje predstavljeno, tako da ne znam, za mene to je iznenađenje i u stvari sam vrlo sretna. Druga knjiga koja je predstavljena tuzlanskoj publici je Muzej Jerinije, sabrani pjesmi 1977-2020 autora Mile Stojića. Knjiga sadrži autorov cjelokupan pjesnički opus, odnosno 12 knjiga u jednoj. Knjiga koja sadrži moj cjelokupan pjesnički opus, dakle 12 knjiga u jednoj knjizi, ona ima gotovo 1000 stranica i to je za mene zaista jedan izuzetan događaj, zato što ljudi mogu vidjeti u kontinuitetu sve što sam pisao i objavljivao, a s druge strane malo je autora koji imaju tu privilegiju da objave jednu takvu knjigu, ja sam imao. Kontinuitet pisanja poezije nije ni malo lako održati, posebno u vremenu kada su svi kriteriji izgubljeni, naglasio je Stojić. Održao sam taj kontinuitet što je nije ni malo lako u vremenu tranzicije, vremenu kad su svi kriteriji pogubljeni, kad se umjesto estetske i moralne nametuću nekakvi zakoni divlje kapitala, neartikulisanog tržišta i tako dalje, tako da književnost općenito, a pogotovo poezija, tu jedva da nađem mjesto. Međutim, moje iskustvo je da postoje čitatelji, postoje ljudi koji to prate i zbog njih, a nije ih malo, vrijedi nastaviti, na kraju krajeva i zbog samog sebe, jer čovjek ima potrebu da na neki način artikulira svijet, odnosno sliku svijeta u kojem on živi. Pjesnik Mile Stojić dugogodišnji je prijatelj književnih susreta Komgrano Salis. Na 20. godišnjicu podsjeća da je ovo jedan od najvažnijih književnih susreta, jer na neki način približava ono što je rat razdvojio, a nagrada Meša Selimović postala je jedna od najprestižnijih nagrada za pisce u regiji, naglasio je Stojić.